U hrvatskom klubu Augusta Šenoe 1. veljače su predstavili godišnjak hrvatski kalendar te organizirali pokladnu veselicu uz orkestar Mišina. Na predstavljanju se je okupilo mnoštvo zainteresiranih. Hrvatski kalendar su predstavili Branka Pavić-Blažetin, glavna i odgovorna urednica izdanja, dr. Silvestar Balić, znanstveni suradnik Znanstvenog zavoda Hrvata u Mađarskoj, te ravnateljica Kroatike Timea Šakan-Škrlin. Evo, ja sam Timea Šakan-Škrlin, odnedavno sam na čelu izdavačke kulturne informativne kuće Kroatike. Kroatika, što je u vlasništvu Hrvatsko državne samouprave i Saveza Hrvata u Mađarskoj. Evo, ovu časnu funkciju obnašam od 1. studenog i sada je na meni zadatak da sve ono što se do sada radilo tijekom protekle 22 godine, da to sve održim na jednom nivou, pa naravno da mi je cilj da onda da se to malo i poveća, da uvedem neke nove novitete. Evo, znači, na planu izdavaštva znamo da ova godina je jako teška gospodarska godina, pogotovo što se tiskarstva tiče, što se izdavaštva tiče, jako su poskupili troškovi. Međutim, ja mislim da u našoj zajednici još uvijek jako veliku vrijednost ima knjiga pisana hrvatska riječ, tako da računam i na hrvatske samouprave i na hrvatske institucije, pa tako možda i proširiti tu suradnju i među drugim manjinskim zajednicama u Mađarskoj. Odnosno, ono što je meni jako važno, da radimo i za mlade i za djecu, tako da svakako je u planu u proljeće da se počne raditi na jednoj antologiji dječje poezije, drame, znači dječjih književnih tekstova. Osim toga, planiram jednu novu web stranicu ujedinjeno, tako da bi se tamo našlo mjesta i za izdanja i za hrvatski glasnik i kao online format, odnosno za Radio Kroatiku, za TV Kroatiku i sve to. Danas ćemo predstaviti ovdje u Pečuhu hrvatski kalendar za 2023. godinu. To pored hrvatskog glasnika koji se tiska svaki tjedan u našoj digitalnoj tiskari i mi smo izdavači tog tjednika. Hrvatski kalendar je jedan od najvažnijih naših izdanja. Evo, znamo da su hrvatski kalendari jako popularni među našim ljudima. Prvi hrvatski se izdao još nakon Drugog svjetskog rata 1946. godine, naravno pod raznim imenima, nazivima, ne pod hrvatskim, nego ne znam, naš kalendar, narodni kalendar, a osamostaljenjem Hrvatske i osamostaljenjem hrvatske zajednice u Mađarskoj i taj kalendar isto dobiva pridjev naziv hrvatski. Znači da tu možemo govoriti o jednom kontinuitetu koji je gotovo već 80 godina i pogotovo u današnjem digitalnom svijetu je, ja mislim, velika stvar da evo možemo tiskati jedno takvo izdanje u 2000 primjeraka i ne kažem da je sve prošlo, još je početak godine, ali evo, ja mislim da 2/3 već su kupili naši ljudi. Evo, kalendar, isto kako i hrvatski glasnik, pretplaćuju, odnosno kupuju manje više hrvatske samouprave, institucije, međutim ima i dosta individualaca, a onda te hrvatske samouprave naravno to ne zadržavaju svojim uredima, nego onda to dijele dalje svojim ljudima koji žive u tom datom naselju, tako da se to čita. Možda u jedno kućanstvo ide samo jedan kalendar, ali ga ipak pročita onda više ljudi. Hrvatski kalendar je tradicionalni godišnjak Hrvata u Mađarskoj koji ima jako dugu tradiciju. Sam hrvatski kalendar od demokratskih promjena se izdaje u Mađarskoj, ali godišnji kalendar na hrvatskom jeziku je najistaknutije izdanje Hrvata u Mađarskoj jer je prisutan već od kraja 19. stoljeća. U nakladi neprofitno poduzeće za kulturnu, informativnu i izdavačku djelatnost Kroatika hrvatski kalendar izlazi već skoro 30 godina. Kalendar je tradicionalni godišnjak Hrvata u Mađarskoj koji ima jako dugu tradiciju izlaženja. Naime, Hrvati u Mađarskoj imaju kalendare u kontinuitetu od 1945. godine. Prvi je bio partizanski kalendar,
samo sa kalendarijem i ničim drugim, a sami Hrvati nakon raspada Demokratskog saveza Južnih Slavena 1990. godine zapravo svojim osamostaljenjem dobivaju i svoj samostalan godišnjak, hrvatski kalendar, i tada, od tada on izlazi svake godine, posljednjih 23 godine u nakladi izdavačkog poduzeća Croatica. Pa kalendar je zapravo takav da izdavačko poduzeće Croatica pokušava putem toga kalendara doprijeti do sve većeg broja ljudi i Hrvata u Mađarskoj, i to je na neki način i uređivačka koncepcija kalendara koju ja slijedim. Dakle, on se tiska dosta velikom broju primjeraka, a mi pokušavamo sadržajima koje unosimo u taj kalendar zadovoljiti potrebe naših ljudi, kako ja volim reći, od Gradišća do Bačke, što je naravno nemoguće na 200 stranica, jer 200-tinjak stranica ima ovo kalendarsko štivo. Slijedi naravno liniju kalendara, ako se nešto zove kalendar, onda treba imati i kalendari. Naš kalendar je specifičan, puno smo na njemu radili, on je katolički i sa imenima zapravo hrvatskim narodnim imenima, ali kod određenih datuma smo pripazili tamo gdje znamo upravo navesti ona imena koje naši Hrvati, koja su za naše Hrvate jako česta. Taj kalendar je popraćen uvijek sa izborom fotografija, ovoga puta su to umjetničke fotografije koje nam prikazuju Budimpeštu i okolicu, potom se osvrćemo na obljetnice značajne koje će biti u 2023. godini, a to su obljetnice hrvatske kulture s posebnim osvrtom upravo na obljetnice koje obilježavaju Hrvate u Mađarskoj. I onda počinje zapravo priča o kalendaru. Ove godine je kalendar podijeljen u nekoliko cjelina. Dakle, nakon kalendarija slijedi politika i društvo. Naravno, tu se osvrćemo na kratko, na najznačajnija politička i društvena zbivanja koja su obilježila hrvatsku zajednicu. Znamo da je u 2022. su to bili upravo parlamentarni izbori i lista Hrvatske nacionalne manjine. Zatim navodimo ljude koji su dobili priznanja hrvatske zajednice. Onda imamo jedan povijesni dio koji je jako zanimljiv, vjerski dio. Imamo jedan dosta opsežan dio za djecu i mladež. Zanimljiv dio svrha pera, to su autorski radovi ljudi koji na malo drugačiji način pišu i promišljaju o svojoj stvarnosti, zatim ljude i krajeve, hrvatsku knjigu, i imamo jedan bogati dio 2022. godina u fotografijama. Kalendar se može naručiti kod izdavačke kuće Croatica i naručuju ga, po mojim saznanjima, uglavnom naše hrvatske samouprave, koje potom na neki način, na koji ja to točno ne znam, dalje to rasparčavaju prema čitateljima. Imamo dosta veliki čitalački tabor zadnjih 20 godina, tako da ja često znam ovako kada idem po selima i kod ovih starijih ljudi ili naših ljudi, da tako kažemo, kada razgovaram s njima ili uđem u njihovu kuću, onda zapravo vidim da čitaju hrvatske kalendare, on je tamo negdje na polici. Sad kako su ga točno dobili, ja to ne znam. Ja i ovu priliku koristim da se zahvalim svima onima koji su poslali ili koji su se odazvali pozivu da nešto pošalju za hrvatski kalendar. To je jako veliki broj ljudi koji su poslali kako napise, a tako i fotografije. Trudili smo se sve to uvrstiti na ovih 200-tinjak stranica. Nešto je i izostalo, ali preporučam svim našim Hrvatima od Gradišća do Bačke, posebice Hrvatima u Baranji koji će gledati ovu vašu emisiju, jer ima puno priloga upravo iz Baranje i Hrvati u Baranji vole hrvatski kalendar i to već desetljećima redovito i kupuju i čitaju.